Svake prve nedjelje u srpnju kolone hodočasnika iz smjera Širokog Brijega i Posušja, Jablanice i Mostara, Rame i Uskoplja, Tomislavgrada i Dalmacije hrle prema Vran planini. Većina ih dolazi u vozilima, uporniji i pješce. Tamo ih privlači grob Dive Grabovčeve. Privlači nas zato što je ona mučenica i ona je odozdol od nas i tako znamo da je mučenički umrla. Život dala za svoju čistoću. Svak zna šta je bilo. Jednostavno to vuče i privlači. Da dođeš i gotovo. Ramske žene vjerne su čuvarice tradicije. Stoljećima čuvaju ramsku narodnu nošnju. Starije žene na ruci imaju tetovirane križeve. Njihove majke i bake tako su isticale svoju kršćansku vjeru i odupirale se osmanlijskim okupatorima u davnim vremenima, poput Dive Grabovčeve.